Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ekscesi teške uvrede obilježile su današnju županijsku skupštinu. Ekološki aktivist Mićo Antolović fizički nasrnuo na Mladena Črnjera, a nakon svega je pozvana i policija. Nismo i skupštini i županije, nismo nikakav odgovor dobili osim omalovažavanja i tako smrtnje da kakvi smo mi to demokrati, ne, ali mi smo demokratija. Skupština je u cijelom tom slijedu fašisti, čisti fašisti. To je čisto fašističko ponašanje, nego dozvolite riječ. Možda ću vam sada oduzeti riječ, gospodine Antolović. Gospodine Antolović, možda ću vam oduzeti riječ. Budite ljubazni, napustite našu skupštinu. Gospodine Antolović, ponašajte se pristojno. Gospodine Antolović, ponašajte se pristojno, pozvat ćemo policiju. Gospodine Antolović. Gospodine Antolović, omogućili smo vam da se obratite, budite ljubazni, napustite ovu prostoriju. Budite ljubazni. Budite ljubazni, napustite ovu prostoriju. Ne možete se privatno obraćati vijećnicima županijske skupštine. Kad je bila rasprava o tome sa nekim investitorima, trebali su biti udruge, gospodin Črnjan je u ime županije odjela svoga za razvoj, zvao Osječke zelene, možda su biti kao udruge, zvao je Osječke zelene i zelenu akciju. To je bilo malo 50 godina, to je Osječke zelene se zvali. Inače, obstruirate primjedbe, nas nikad ne zovete, zna je gospođa ova. Mi dajmo primjedbe, zovete druge da forma bude ispunjena. Gospodine Antoloviću, otiđite. Ej, molim vas, lijepo prestanite. A skupština je ipak nastavljena. Glavna točka dnevnog reda, prijedlog izmjena i dopuna glavnog plana razvoja turizma Primorsko-goranske županije. Naime, isti je usvojen još 2006. godine, no da bi se odgovorilo promjenama na globalnom tržištu, bilo je potrebno usvojiti i neke promjene. U suradnji Turističke zajednice Kvarnera Primorsko-goranske županije i Fakulteta za turistički i hotelski menadžment provedeno je istraživanje turističke ponude Kvarnera. Današnji turist je obrazovan, traži neko događanje i kvalitetan odmor, a Kvarner, iako se na njemu ostvaruje 23% turizma, nije dovoljno iskoristio svoje potencijale, što zahtijeva repozicioniranje. Na turističkoj karti svijeta Kvarner, koji nudi jedinstveni spoj mora i gorja, pozicionirati bi se trebao kao destinacija zdravlja, tradicionalnih vrijednosti te prirodnih i kulturnih resursa. Zaključak je danas održane zajedničke sjednice županijske skupštine i turističke zajednice. Sunce, more, planine, kampove i hotele imaju i druge turističke destinacije. I po tome mi u budućnosti ne bi mogli reći da je to neka naša posebna značajka. Da bi u budućnosti se mogli razvijati, mi bi trebali biti kao regija prepoznata po zdravstvenom i medicinskom turizmu, sigurno po nautičkome, ali isto tako jednako i kulturnome, i seoskom, i obiteljskom, lovnom, sportskom. A na sjednici nadzornog odbora Luke Rijeka imenovan je nasljednik Denisa Vukorepe. Novi predsjednik Luke Rijeka je suprug saborske zastupnice SDP-a i direktor obiteljske tvrtke Eurodelta Vedran Devčić.
Mnogi nimalo iznenađeni ovakvim raspletom sedmodnevnog natječaja pitaju se je li u igri ipak presudio stranački nepotizam. No bilo kako bilo, od 11 kandidata Vedran Devčić, koji je uživao i podršku od gradonačelnika Vojka Obersnela, zadovoljio je uvjete natječaja i zasjeo na mjesto predsjednika uprave Luke Rijeka. Zašto gospoda iz oporbe nisu glasala protiv proračuna, ako je toliko loš, pita se koalicija SDP-HNS na vlasti u općini Matulji. Reakcija je to na nedavne učestale prozivke PGS-a o nesposobnosti općinske vlasti. No vlast kaže u protekle 3 godine sve obećano smo i ostvarili, projekti se realiziraju i nema nikakvih odstupanja. U ovo predizborno vrijeme svima interes Matulja nekako izroni u prvi plan. Kako su PGS-ovci vrlo aktivni posljednjih dana, sve u želji za boljim Matuljima, ni općinske vlasti ne ostaju dužne. Pitaju se zašto oporba uporno diže ruke za, kako kažu, loš proračun. PGS sa svojim partnerima mogao uredno na proračunu, znači na 3 proračuna, ne na jednome, reći mi se ne slažemo s tim i glasamo kontra proračuna. Međutim, znamo da u slučaju neprihvaćanja proračuna pada vijeće. Digli su ruke i za zdravstveni centar i za novu sportsku dvoranu, koji im sada ne valjaju, tvrdi koalicija na vlasti, koja kaže djela govore više od riječi. Kapitalni projekti su u realizaciji. Mi smo izrealizirali zdravstveni centar koji je bio puno generacija u realizaciji, puno mandata se o njemu pričalo, evo mi smo uspjeli u 2 godine završiti. Druga osnovna priča i drugi naš osnovni zadatak bio je gradnja školske sportske dvorane. Ovo što vidite i tu, radovi idu u planu, u terminima smo normalnim, dakle predviđamo da će završeti. A novo kreditno zaduženje bilo je neophodno ne zbog postojećih, već zbog novih projekata. Dakle, sredstva su namijenjena za potpuno nove projekte koji nisu bili u ovom planu, tako da mislim da će vijećnici ukupno sagledat da je to u biti boljitak za kompletnu općinu Matulji. A 75% sredstava od 32 milijuna proračunskih kuna u Credo banci uspjet će se vratiti, tvrdi koalicijska vlast. Činjenica je da su istaknuti članovi PGS-a i IDS-a vodili tu banku. I uvijek su ovdje u općini tumačili, to je naša banka, to je domaća banka naša, pa nećemo valjda se ovdje dati neku tuju banku, treba i držati našu. A na mjestu propale banke sada je butik. Koalicija podsjeća i da je toliki proračunski iznos ostao na banci, jer prijašnja vlast nije imala ni projekata ni ideja da bi ga utrošila, dok ova vlast, kako poručuju građanima, usmjerava sredstva u realni društveni i gospodarski razvoj. Predsjednici kluba zapovjedništva 111. brigade ususred obilježavanju svoje 21. obljetnice imali su prijem u salonu grada. Goste su primili zamjenik gradonačelnika Miroslav Matešić te pročelnik odjela za samoupravu i upravu grada Rijeke Mladen Vukelić. 111. brigada utemeljena je 1991. godine u Rijeci, a svojim je sastavom obuhvaćala i područje Gorskog Kotara, Hrvatskog Primorja i dijela Istre. U čast tome, prije 6 godina osnovan je klub zapovjedništva 111. brigade sa ciljem promicanja svih doprinosa koje je ista brigada imala tijekom Domovinskog rata. Nimalo mi od doživljaja rata još uvijek živi u sjećanjima svih njih. Da smo sa jednim velikim elanom otišli na bojišnicu, praktički iz papuča, iz nekakvog toplog stana. Mi smo prve bitke vodili početkom 11. mjeseca, znači kad je već dobro zima u Lici. Grad Rijeka je ponosan na doprinos svih naših građana u Domovinskom ratu iz slavnog puta 111. i 128. brigade, pogotovo iz razloga što je taj put stvarno bio ponosan i slavan i nigdje se ni u jednom kontekstu negativno ne spominje bilo kakav istup ili bilo kako nedolično ponašanje bilo kog člana naših brigada. A u medijima se pojavila informacija kako opatijski hoteli međusobno ruše konkurenciju nižim cijenama. No je li to stvarno tako? Jedni kažu cijene su i onako niske u usporedbi s drugim tržištima, a pogotovo obzirom na konstantna ulaganja u vlastite kapacitete, dok drugi niže cijene smatraju trenutno optimalnom politikom kompanije. Za usporedbu, cijena 3 noćenja sa doručkom u dvokrevetnoj sobi hotela Ambasador u sastavu LRH stoji 318 eura, dok je u Mileni hotelima ista usluga čak 420 eura. Neki će reći, svaka cijena ipak ima svoga kupca. Znači, politika cijena je u principu poslovna tajna svake hotelske kuće, pa se politika cijena kao takva ne iznosi u javnost. Ono što je međutim javnosti dostupno 24 sata na dan su cijene koje su objavljene na web stranici. One se mogu pogledati, komparirati s drugima, sa drugim hotelima iste kategorije, tako da su one u principu cijelo vrijeme dostupne.
ono što je naš imperativ i ono čime se mi vodimo u cijeloj toj priči je da konstantnim ulaganjem i obogaćivanjem naših objekata, uređenjem eksterijera po kojima smo stvarno postali prepoznatljivi, konstantno se trudimo podizati tu ponudu na višu razinu i zapravo smatramo da cijena po kojoj se trenutno prodaje, smatramo da Opatija, odnosno mi nismo još dostigli cijenu koju zaslužujemo s obzirom na kvalitetu ponude. A dan Građevinskog fakulteta danas je svečano obilježen sjednicom na kojoj su sudjelovali djelatnici, ali i studenti. Dekanica Građevinskog fakulteta Aleksandra De Luka Tibljaš podsjetila je na rezultate rada 2011. godine, ali i na sve ono što je tek pred njima. Nakon preseljenja u novu zgradu na kampusu, kvaliteta rada daleko se popravila. Osim većeg prostora, studenti su dobili i ono najvažnije, laboratoriju u kojem uče praktični dio, što do sada nisu mogli. Postoje prostori, postoje laboratoriji, uspjeli smo riješiti projekt za opremanje tih laboratorija sa znanstvenom opremom iz europskih fondova. Postoji veliki broj mladih ljudi, skoro 30 mladih ljudi koji rade doktorate na fakultetu i ukupni potencijal i kapacitet fakulteta se iznimno povećava. Ja bih rekao, u odnosu na razdoblje od prije 5-6 godina se utrostručuje. Ima tu i 13.000 norma sati odrađenih u nastavi i stotine diplomskih završnih radova i imamo kolege koji su objavili u vrlo prestižnim časopisima radove. Dakle, sve to nekako smo nastojali pobrojiti i zaključak nam je uz taj veliki korak koji smo napravili, a to je useljenje u novu zgradu, da je zapravo 2011. bila uspješna i da se nadamo da 2012. će biti barem na toj razini. Hrvatska vaterpolska reprezentacija stigla je na Kantridu, gdje odražuje važan dio priprema uoči nastupa na olimpijskim igrama. Svi igrači zdravi su i spremni, željni uspjeha na tom velikom natjecanju. Nakon Kazahstana i Maribora, hrvatski reprezentativci nekoliko dana treniraju i u Rijeci. Teretani i bazenu najviše se radi na podizanju kondicije. Pa je, to je sve u sklopu, kažem, priprema za olimpijske igre. Imamo još dosta vremena, skupili smo se ovdje u Rijeci posle Maribora, posle teških fizičkih priprema. I prije puta u Dublin na jedan predolimpijski turnir gdje ćemo provjeriti neke svoje snage, naše mogućnosti, ali uglavnom sve teče kao olimpijskim igrama. Dobro raspoloženje unutar ekipe i veliko zajedništvo te odlična forma krase reprezentaciju. Mislim da smo odradili jedan gro posla, smo odradili u Mariboru, imamo još ovdje u Rijeci 4 dana, ja ćemo dobiti jedan mali dan, dva slobodno, tako da se malo rekuperamo snage i nastavimo dalje. Iskusnom reprezentativnom centru ovakve pripreme nisu nepoznate. Sad radimo na obnavljanju fizičke spreme, znači aerobne i anaerobne sposobnosti, povećavamo, radi se puno, dobro, evo, ja se nadam da će biti to dovoljno. Svi su igrači zdravi, nema problema sa ozljedama, veseli to i izbornika, lakše se odrađuje zamišljeno. Moram kazati da sam jako zadovoljan, da smo podigli razinu pripremljenosti dosta dobro. I sad ćemo nastaviti, sad je u stvari taj udarni dio ovdje u Rijeci, bit će dosta naporno, ali mislim ovo je ono što on osigurava na neki način jednu fizičku stabilnost upravo na olimpijskom turniru. Rudićevi izabranici postigli su nedavno veliki uspjeh, zlato na završnici svjetske lige, osvojeno je prvi put u povijesti. Mi smo svjetsku ligu iskoristili i kao pokazatelj u odnosu na određene karakteristike igre i išli smo naravno i na rezultat, iako nismo bili baš potpuno u potpunosti pripremljeni. Turnir je bio jako naporan, igra se 6 utakmica u 6 dana, već pred kraj se osjećao i zamor, imali smo određenih zdravstvenih problema, tako da je to zaista odličan rezultat, dalo nam je svima dodatnu motivaciju. Nakon riječkog dijela priprema slijedi turnir u Dublinu zajedno sa reprezentacijama Mađarske, Crne Gore, Rumunjske i Velike Britanije. Nakon toga odigrat će još dvije sparing utakmice sa Mađarima i Amerikancima, te 25. srpnja krenuti u borbu za medalje. A najbolji hrvatski skijaš Ivica Kostelić završio je danas jadransku morsku avanturu tamo gdje je i počeo, u Marini Ičići. Nakon dvotjednog putovanja zadovoljan i odmoran očekuje odlazak na pripreme za novu skijašku sezonu. Prava ljetna avantura gumenjakom odvela je najbolje hrvatskog sportaša sve do tisućama kilometara udaljenih krajeva. Bilo je dobro, imali smo sreće s morem i uglavnom napravili smo sve ono što smo željeli, vidjeli sva ona mjesta koje smo si zacrtali i sve ukupno je to bio uspješan izlet. Putovanje je krenulo iz Ičića, a dalje Ivicu i njegova dva prijatelja vodila preko Dalmacije prema Otrantu. Generalno je to bilo zamišljeno kao jedan krug oko Peloponeza.
i naravno onda smo na našim međustanicama posjećivali neka razna mjesta kako smo željeli ili kako nam je vrijeme diktiralo. Tako da smo posjetili Crnu Goru, dio Albanske obale od Otranta južno i sve, mislim, većinu ovih jonskih otoka. Nije mu to bilo prvi put da kreće na pustolovinu tijekom trotjednog odmora od naporne sezone. Ronjenje u Albaniji bila mu je velika želja. Da, bilo je zanimljivo. Mogu reći da sam stvarno ugodno iznenađen sa obalom. Dobro je očuvana, priroda je onako stvarno vrlo uščuvana. Čini mi se, što se tiče i ribljeg fonda i plaža, da to onako sjećam recimo na nekako moje djetinjstvo kako je izgledala Dalmacija prije jedno 20 godina. 300-tinjak dana na snijegu i ledu, barem nakratko je zamijenio suncem i morem. Odmor i snova. To je za mene zabava zapravo. Radio sam nešto sasvim drugo od onoga što inače radim i veći dio vremena smo ili plovili ili smo ronili, tako da ja sam ispunio vrijeme s onim aktivnostima koje sam želio. Za najbolje hrvatskog i svjetskog skijaša odmor je završio. Uskoro kreće na pripreme. Praktički odmah sutra počinju kondicijski treninzi i za tjedan dana već idemo na glečer, na jedno lagano skijenje. Veseliš se tome? Da. Vrijeme je malo da se rashladim. Ostalo nam je još samo vrijeme. I sutra će biti sunčano i vruće, a za vikend očekujemo i novi toplinski udar. Pa će tako temperatura nerijetko dosezati 33 stupnja, a vrlo tople će biti i noći. Ukoliko rashlađenje pak želite potražiti na nekoj od plaža, prenosimo i upozorenje od Ministarstva unutarnjih poslova da sa sobom nosite samo ono najvažnije kako ne bi postali meta kradljivaca, kojih nažalost i dalje ima. Umjerena naoblaka sutra u Umagu, jutarnja temperatura 24, najviša dnevna 29. Pretežno sunčano u Puli, najviša temperatura do 31. Sunčano će biti i u Pazinu, temperatura 24 do 30 stupnjeva. Sunčano i vruće u Krku, najviša temperatura do visokih 32. I u Senju sunčano i toplo, temperatura 26 pa do 31 tijekom dana. Prolazna naoblaka u Delnicama, temperatura do 21. Sunčano će biti i u Rijeci, jutarnja temperatura 25, dnevna 31. Za vikend i početkom idućeg tjedna novi toplinski udar sa temperaturom do 32 ili čak 33 stupnja. Biometeorološke prilike zbog vrućine će biti izrazito nepovoljne. Najugroženiji su ponovno kronični bolesnici i starije osobe, ali i djeca. UV indeks biti će vrlo visok. Poštovani gledatelji, gledali ste Dnevnik RTV, a hvala vam na pozornosti. Budite sa nama i u 22 sata. Doviđenja!